uvaženi gosti, hrvatski generali, admirali, brigadirke i brigadiri, ovom prilikom izražavam duboku zahvalnost i ljudsku i državničku za službu koju ste dali i pružili Hrvatskoj srcem, znanjem i glavom u vremenima koja su bila povijesna, predozirana povješću, u događajima koje je proživio malo koji narod u Europi, odnosno niti jedan, osim naroda Bosne i Hercegovine i danas u jednoj puno većoj magnitudi i užasu Ukrajine. Hvala vam, odlazite zasluženo u mirovinu, ne u penziju, nego jedan drugi oblik rada, života, ali danas su ljudi aktivni još godinama, a vojnici su uvijek i prije ovih današnjih vremena ljudi koji nikada nestaju i nikada se ne odmaraju. Uvijek je neki izazov, jer vojni poziv je poziv, on traži kompletnog čovjeka i u ekstremnim uvjetima čovjeka i osobu koja je spremna žrtvovati život. Većeg od toga nema. Vrijeme je teško, smutno, olovno, možda i neočekivano. Članica smo NATO saveza, za nekoliko dana je i summit NATO-a i uz svu lojalnost i dobru vjeru koju pokazujemo i koju ćemo pokazivati prema svojim saveznicima, jer znamo kako to izgleda, drugi ne znaju, skoro nitko ne zna. Vaš i naš glavni zadatak, ono što propisuje i zavjet koji daje Hrvatski ustav, je obrana domovine. Ko narod silna, kao sunce visoka i većega od toga nema. Lojalnost, partnerstvo, savezništvo, ali prije svega, nakon svega, Hrvatska domovina, njezine granice, njezina sigurnost. Mala zemlja, mali narodi moraju biti svjesni da imaju jednako takvu moralnu odgovornost kao veliki narodi, ali na kraju dana moramo se brinuti i pobrinuti za sebe. I u tom smislu, s tom mišlju, ciljem i spoznajom, radim i djelovat ću, očekivat ću od svih hrvatskih vojnika, časnika i generala i admirala da rade svoj posao. Još jednom vam se duboko zahvaljujem, vama kao ratnoj generaciji, ljudima koji su prije 30 godina bili u onoj skupini malog broja pravih ljudi, a uvijek se tu radi o malom broju pravih ljudi, pa i danas u Ukrajini. Mali broj ljudi se odaziva tom pozivu, u stanju se odaziva tom pozivu i stati ispred ostalih i zaboraviti na sve drugo što je važno u životu. Obitelj, dom, ženu, djecu, muža. Još jednom od srca vam zahvaljujem na službi i predanosti kojom ste služili svojoj domovini, našoj Hrvatskoj, i stojimo domovini vjerni. Živjeli.